očekujete nekakve popune u dijelu HDZ-a zbog smjene ministrice Tramišaka? Naravno da nema. Ono što rekao je kolega Reiner, dakle, ja doista ne vidim razloga da se oko promjene u Vladi, a na čelu nje je predsjednik Vlade koji ima, dakle, apsolutni legitimitet i ovlasti da bira svoje suradnike. Analogija, kao što je rekao kolega Reiner, dakle, da mijenja kao izborni, kako smatra da neki igrači treba promijeniti. Netko je postavio ovdje pitanje, puno izmjena u timu, pa u jednoj nogometnoj utakmici imate mnogo izmjene na terenu, dakle, mijenjaju se igrači, donosi se određena svježina, ali to sve ovisi o izborniku, odnosno u konkretnom slučaju predsjedniku Vlade. Prema tome, nema nikakvih sukoba, ne bi govorio bilo o slavonskom, zagorskom HDZ-u, HDZ jedinstveni, nema nikakvih apsolutno podjela. Ne, ali Ivan Anušić se jasno protivio njenoj. Pa mislim da ono što rekao kolega Reiner, Hrvatska demokratska zajednica, svako ima demokratsko pravo izreći svoj stav, ali isto tako gospodin Anušić je podržao izbor gospodina Bačića za budućeg ministra. A je li odlazak gospodina Tramišaka jedan od razloga i suradnja s Olafom, odnosno njezina spremnost na bolju suradnju sa tom institucijom? Pa to je jedna konstrukcija koja se provukla ovdje zadnjih par dana. Pretpostavljam da ideja dolazi iz neke oporbene kuhinje, dijela oporbene kuhinje. To je ono što smo već vidjeli, što vidimo od kad sam ja ovdje, dakle, zadnje dvije godine, cijelo vrijeme se pokušava dokazati ili prikazati da HDZ drži neku šapu na pravosuđu. Kad bi to tako bilo, onda mislim da ne bismo imali sve ove primjere kojih ima što se tiče istraga i izvida koji se vode protiv određenih HDZ-ovih dužnosnika, kada bi tome bilo tako. Prema tome, pravosuđe samostalno i neovisno, isto tako Olaf koji, ili recimo europski javni tužitelj koji jest dio, dakle, USKOK-a u Republici Hrvatskoj, sukladno, dakle, zakonodavstvu i Europske unije i našemu, radi svoj posao neovisno i samostalno i tako će biti i nadalje. Prema tome, to dovoditi jednu u vezi s drugim nema apsolutno nikakvog smisla, osim to su, dakle, kažem, ponavljam, određene konstrukcije od strane oporbe koja, ponavljam, u bezidejnosti i nikakve konstruktivnosti zapravo pokušava u bilo koje ovakvoj prigodi koja je potpuno zapravo nešto što je potpuno normalno, dakle, postupak izmjene ili promjene određenih ministara, napraviti neku priču. Dakle, to je već vidjeno. Njena izjava da je premijer one man band? Molim vas, možete promijeniti? Njena izjava da je premijer one man band? To je izjava, ja nisam ničiji odvjetnik, ni mogu komentirati bilo čije izjave, prema tome ono što mogu naglasiti, dakle, HDZ nastavlja jedinstveno, nema apsolutno nikakvih podjela, nitko nije nezamjenjiv, pa predsjednik Vlade taj koji bira svoj tim. I stranka nije talac jednog čovjeka? Naravno da nije talac jednog čovjeka, dakle, sami ste sad naveli primjer da je kolega Anušić bio protiv, dakle, svatko može izdati svoj stav, isto kao što je podržao izbor Branka Bačića. Ako vam netko na predsjedništvu ponudi, odnosno ako bude takva opcija da vi preuzmete možda klub kao mladi član stranke, biste li vi mogli držati to jednako pod kontrolom? Jedno sam odgovorio to na već vaše jedno pitanje koje je bilo hipotetsko, pa ću ponoviti svoje odgovore na hipotetsko pitanje, neću davati odgovore.